Dobro večer, dragi gledatelji. Dobrodošli u još jedan Jedan na jedan. Dragan Primorac, profesor Dragan Primorac, moj večerašnji gost. Dobro večer, dobrodošli. Hvala lijepo na pozivu. I sa druge strane Skype-a iz SAD-a imat ćemo javljanje američkog analitičara, političkog analitičara Arija Mittelmana. Hvala lijepo što ste posredovali također u organizaciji ovog susreta sa gospodinom Mittelmanom. Gospodin Mittelman je stručnjak za jugoistočnu Evropu. On je čovjek iz kruga predsjednika Bidena, tako da ćemo imati najsvježije informacije o tome kakva je situacija u SAD-u nakon izbora novog predsjednika i kakve su perspektive politike novog predsjednika u ovom našem podneblju. Budući da ste vi surađivali usko u tom krugu, dobili ste i zahvalnicu, vidio sam. Kako vi procjenjujete sadašnju situaciju u SAD-u? Pa gledajte, vjerojatno svih američkih predsjednika do sada imamo predsjednika koji najbolje poznaje situaciju u ovom dijelu Evrope. I ne samo zbog toga što je on i za vrijeme bivše države bio na ovom teritoriju, jako dobro upoznan sa detaljima, tijekom Domovinskog rata je bio jedan od ključnih ljudi koji je sugerirao predsjedniku Clintonu što zapravo treba napraviti da se zaustavi rat na teritoriju bivše države. I nakon toga, tamo negdje oko 2015. godine, opet dolazi u Hrvatsku na Brione i tijekom onoga čuvenog događaja gdje se čelnici lokalnih država okupljaju. I to je zapravo bila najznačajnija posjeta jednog američkog dužnosnika koji je zapravo želio reći itekako vodimo računa što se događa u regiji. To je malo sve nekako se razvodnilo dolaskom predsjednika Trumpa. Međutim, novi predsjednik itekako je zainteresiran za stabilnost u regiji i što je najvažnije, jako dobro poznaje situaciju u regiji. Mi ćemo o brojnim aspektima te moguće buduće politike razgovarati u nastavku, ali kako je gospodin Mittelman napustio sastanak, ja predlažem da njega prvo sad čujemo, pa ćemo mi i ostatak emisije razgovarati. Pozdravljam dakle gospodina Mittelmana, nadam se da je sve u redu sa Skype-om. I ako nas gospodin Ari Mittelman čuje, moje prvo pitanje je vrlo jednostavno. Kako je sadašnji politički trenutak SAD-a nakon onih dramatičnih scena u Washingtonu i kako prolaze prvi dani rada Bidenove administracije? Well, thank you very much for the invitation, and thank you also for Professor Primrath's excellent analysis. He has a very strong perspective on the transatlantic bonds, and I think that's the key word, bonds. As we just heard, President Biden, and it's good to say President Biden now, he has a very, very deep knowledge when we take a look at the previous generation, starting with the Homeland War, and looking to the next 25 years of what the potential for the region is. I think to your point, it was a very difficult day on January 6th. My office is directly across from the Capitol, but we can only move forward. We can't look backward. Recite nam, budući da ste vi poznavatelj odnosa u ovom dijelu svijeta, čuo sam u pripremi emisije da govorite vrlo dobro zapravo hrvatski, što vi mislite kako će administracija Joe Bidena sada voditi politiku na prostoru Zapadnog Balkana? Moram putovati tamo nakon COVID i tada ja ću govoriti. But for the time being, I don't have an opportunity to practice here in Washington. But thank you. Look, I think we're all very optimistic about the next 4 years. We most importantly need to get through this pandemic. We're going to do that working with our allies in Europe and in NATO, and Croatia certainly fits that category. And great medical minds like Dr. Primorac from around the world have made such great advances, and we're going to get through this together. But that's priority number one. Htio bih vas još pitati sljedeće. U brojnim analizama ovdje u Hrvatskoj, ali naravno širom svijeta, nakon rezultata izbora kazano je Trump jest izgubio, ali ne i njegova politika, jer tu je 70 miliona glasova. Što vi mislite? Je li mandat gospodina Trumpa bio samo nekakav presedan i intermeco
ili će ta politika i u buduće imati svoje snažne predstavnike i mogući comeback? That's absolutely accurate. That President Trump received upward of 74 million votes from diverse Americans. Certainly, many Democrats were surprised that Spanish-speaking Americans and even Black Americans voted at the numbers they did for President Trump. But we cannot forget that President Biden and his historic pick for Vice President, Vice President Harris, they received more votes than anyone in American history. And all in all, I think it's a great thing when we had record turnout. And this was a very unique election. We had more Americans voting via mail than ever before in American history. And we also now, for the first time in American history, have more people under the age of 30 who are eligible to vote. Our voting begins at age 18 than over the age of 65. But I think for both parties, Democrats and Republicans, this is a period of looking in the mirror and doing some deep soul searching and asking questions of where do we want to go, not just 2 years from now, but 20 years from now. Naravno, kad to spominjete, evo za kraj jedno pitanje koje zanima cijeli svijet. Hoće li sa John Bidenom na čelu Amerika dramatično promijeniti odnos, recimo, prema Rusiji i Kini? Well, I think President Biden very, very clearly. The conversation, the readout of the conversation happened for the whole world to see. The conversation with President Putin I'm referring to. I think that was a very different tone than what we saw with previous conversations over the last 4 years. And then the conversations that will continue to happen with Beijing. And I think also it's very, very clear that starting with the confirmation the Senate hearing that made Tony Blinken the Secretary of State, he did not deny that what's happening in Xinjiang is a genocide. And to use that word, that everything needs to stem from that. Gospodin Mittelman, hvala vam lijepo. Nadam se da ćemo imati prigode sresti vas i ovdje u pratnji gospodina predsjednika Bidena u Zagrebu i u Hrvatskoj i imat ćete tad prilike evo vježbati i hrvatski jezik. Bili ste sjajni. Hvala vam na vašem vremenu i nadam se nekom skorašnjem susretu. Doviđenja. Nadam se. Hvala vam lijepo. Evo, profesore Primorac, čuli ste što dakle govori zapravo vaš prijatelj i kolega. On je blizak zapravo suradnik i koliko sam čitao Keseve izjave, čovjek koji je zapravo igrao presudnu ulogu u njegovoj zadnjoj kampanji, ali inače čovjek iz neposredni suradnik iz kruga predsjednika Bidena. Tako, senator Casey, senator Pennsylvania, jedan od najutjecajnijih američkih senatora i zapravo njegov najbliži suradnik je Ari. A to vam je jedan vrlo, vrlo zatvoreni krug gdje vam je sadašnji predsjednik Joe Biden zapravo dio najužeg tima. Tako da jako dobro ste primijetili sigurno. Ako američki predsjednik bude dolazio u ove dijelove svijeta, da će Ari biti s njim. Dobro da smo ga imali prvi. Idemo sad na vaše impresije. Vi ste se sretali sa Bushom, Clintonom, surađivali ste sa Barbarom Bush, jel tako? Pokrenuli ste jednu izuzetnu inicijativu. Tada da ne govorimo sa vaše zasluge, ali samo ukratko. I to je uvod moje vrlo jednostavno pitanje. Budući da poznajete takvu scenu, mislim, naprosto iz vrha i iznutra. Kako vama izgleda mandat Donalda Trumpa? Pa vidite, kad živete u Americi, kad jako dobro... Ja bih rekao... 30 godina zapravo na relaciji. 30 godina. 30 godina na relaciji s Američke države i Hrvatska. Koliko ste, recimo, mjesečno tamo? Što kažete? Koliko ste u prosjeku mjesečno tamo? Pa gledajte, ima puta kad i dva puta mjesečno. Aj, aj. A ovisi vam i o nastavi, o obavezama već niz godina, ovo već, ja mislim, četvrta godina, da sam predsjednik odbora za međunarodno odnose Američke akademije za forenzičke znanosti. Onda su te obaveze... Sveučilište New Haven i Penn State University. Tako da su oba. Tu ste dobili jednu prestižnu nagradu. Da, to mi je iznenadilo, pa sam ih pitao da li znaju nešto o mom zdravstvenom stanju, što ja ne znam, kad su mi dali titulu. Dakle, Sveučilište Penn State je jedno od najvećih američkih državnih sveučilišta, osnovano
1885. godine i oni su odlučili zbog jedne naše višegodišnje suradnje zajedničkih rezultata zapravo imenovati njihovim počasnim veleposlanikom koji zapravo predstavlja Penn State izvan granice Sjedinjenih Američkih Država. I to je jedna suradnja koja je mene duboko, duboko prožela kao čovjeka i kao znanstvenika. Radimo na nizu projekata iz područja medicine, iz područja forenzike. Nedavno smo imali jednu vrlo uspješnu zajedničku identifikaciju naše časne iz Rijeke. Tako da, kad malo bolje pogledate, imate jednu sjajnu ekipu prijatelja s kojima surađujemo godinama. Imamo jednu suradnju koja je utemeljena na istini, na prijateljstvu. I to su ljudi koji su sa mnom bili od početka identifikacije žrtava Domovinskog rata. I to se nikako ne može zaboraviti. I u toj priči je Barbara Bush imala jednu svoju povijesnu ulogu prema Republici Hrvatskoj. A to znamo. A dobro da, da ste nas podsjetili. No, vratimo se mom pitanju. Eto, tamo ste doma. Dobro da ste ovo sve ispričali, da bi ljudi shvatili u kojoj mjeri ste involvirani u život, na svakidašnji život Amerike. Dakle, kad se pogleda SAD u mandatu Donalda Trumpa, što vam se čini? To je bio američki predsjednik koji je zapravo jako dobro poznavao svijet biznisa, svijet gospodarstva i koji je na jedan način pokušao voditi Sjedinjene Američke Države kao jednu veliku korporaciju. I on zapravo nije puno znao o politici, niti je se trudio da bude politički korektan. I to je, na primjer, jedna od ključnih zamjerki ljudi koji su unutar politike, ali s druge strane, više manje, kao što je jedan od vaših sugovornika ovdje rekao, on je gotovo sva svoja obećanja ispunio prema građanima, onima koji su ga zapravo birali. Možda njegov veliki hendikep je bio nerazumijevanje globalno svjetske politike. Kad kažem, prvenstveno mislim na politiku koja je na ovim našim prostorima. Zapravo, on je želio pokazati da Sjedinjene Američke Države, kao jedna velesila, žele na jednom mjestu objediniti sve ono što čini Ameriku jakom, ali osnažiti gospodarstvo i brojne svoje prijatelje po svijetu koji on imao zapravo vezati na Ameriku rađe nego da Amerika radi usluge svijetu. I to je jedan vrlo interesantan koncept gdje je zapravo došao do određenih i problema unutar gospodarstva, prvenstveno velikog problema koji je imao sa Kinom, koji je doveo do niz, ja bih rekao, događaja ne samo u gospodarstvu nego i u politici. Ili njegov bliski odnos koji je bio sa Putinom, ili njegov rezerviran odnos prema Evropskoj uniji, možda velika nezainteresiranost prema Africi. I kad sve to malo bolje pogledate, on je rekao America first. I on je to radio, živio i na kraju je on ispunio taj svoj jedan zavjet Americi. I moram vam priznati, kao i svaki američki predsjednik, ima svoje prednosti, ima svoje nedostatke. Ono možda što je morao biti oprezan, morao biti oprezan na koncu mandata i ne dozvoliti one scene koje se događaju po Američkom kongresu. Tu je trebao pokazati malo više obzira i opreza i onda bi mu taj mandat bio obilježen na jedan drugačiji način. Stalno, eto, pokušavamo saznati hoće li ovdje doći upravo zbog tog Bidenovog poznavanja situacije nekih bitnih promjena. Naravno, nije za očekivati da je sad Hrvatska baš prioritet. Ali Bosna bi mogla. Da. Što očekujete, recimo, da bi se moglo dešavati za mandata Joe Bidena u BiH? Kad imate osobu koja je emotivno vezan za neki projekt ili za neke stvari koje je radio u prošlosti, onda sigurno vi ne možete prepustiti stvari da idu same od sebe. A on jako dobro poznaje što se događalo na teritoriju bivše države, jako dobro poznaje što se događalo u Bosni i Hercegovini. Ako hoćete, zapravo bio jedan od ključnih ljudi koji je nadgovorio predsjednika Clintona da ovoga krene prema Miloševiću vrlo agresivno i u konačnici ta administracija je i zaustavila rat. I to je jedan veliki kredit koji oni imaju. Dakle, Bosna i Hercegovina je definitivno otvoreno pitanje za koje već mnogi stručnjaci smatraju danas da Evropa nema dovoljno snage da ga riješi sama bez Sjedinjenih Američkih Država. Tako gleda, ja bih rekao na jedan način, i dio američke administracije koja je jako bliska predsjedniku Bidenu. Da, nije prvi put. Ako se sjetimo onog, sada je došao europski trenutak i onda razvoj događa u kojem se pokazalo da je Amerika morala intervenirati jer Evropa je nije imala, to jest Unija dovoljne snage, nije prvi puta da je tome tako. O
ovaj kratki uvod, evo, posvetili smo SAD-u, no ne možemo vas imati u studiju, a da ne porazgovaramo i globalnije. A što je globalnije od ove pandemije? Da. Recite vi meni, budući da smo vas evo apostrofirali odmah kao znanstvenika koji tamo sarađuje na brojnim projektima, kako to da su se znanstvenici širom svijeta na neki način kompromitirali? To jest, pokazali su da su oni samo ljudi koji su, eto, imaju svoje taštine, vole svjetla pozornice, nisu izdržali tom sirenskom zovu i mnogi su zapravo u tom prečestom istupanju i posrnuli. A to je za posljedicu imalo stanovito gubljenje povjerenja u znanost, što je meni silno, silno žao. Kako vi vidite, recimo, tu situaciju da. Sad nomina sunto dioza, imamo i hrvatske primjere, ali nismo mi tu nikako presedan. Ako pogledate da uplašenom čovjeku smeta svaki šum, onda kao znanstvenik morate biti dodatno oprezan da taj šum ne bude preglasan. I istina je, u jednom određenom trenutnom vremenskom periodu brojni znanstvenici u svijetu su se uključili, želeći sigurno pomoći, ali jedan cijeli koncept te pomoći u minimalnoj količini znanja koje smo na početku imali je stvorio brojne konfuzije i brojne poruke koje su zapravo bile oprečne, čak između sličnih znanstvenih skupina ili grupa. Vi ste dobro rekli, znanstvenici su samo ljudi. Ovo je velika, velika, velika lekcija koju su mnogi naučili, ne samo u Hrvatskoj, ne samo u Europi. Imam niz prijatelja u Americi koji su rekli nakon određenih medijskih nastupa da jednostavno će prestati istupati. Jer neke od izjava koje su davali na početku ove pandemije su postale za njih kompromitirajuće, se stvari mijenjale. Mi smo vrlo malo znali o virusu. Iako smo mi znali da je on kao takav sedmi po redu, mi smo znali da živimo 60 godina sa 4 koronavirusom, ali ti su virusi dovodili do obične prehlade, ne do velikih problema. Onda nam se dogodio SARS, pa se dogodio MERS i u konačnici se dogodio jedan virus koji smo mi očekivali da ćemo zapravo, razumijevajući ono što je bilo 2003. godine u Aziji, da će nam dati odgovore na brojna pitanja, što nažalost nije. Jer ovaj virus ima posebnosti koje nema niti jedan virus kojeg mi do sad poznajemo, a literatura navodi da ih je oko 5 ili 6 tisuća, bez obzira radilo se o životinskom. Koje su to posebnosti? Mislio sam malo kasnije o tome, ali evo, sjajan lajtmotiv ovoga ste mi i štiklec dali. Zapravo šlagvort se to kaže. Da, da, da. Ako pogledate njegovu veličinu negdje oko 100 nanometara, znači mikronano, piko 10 na 9 metara, on kao takav je zapravo potpuno afunkcionalan i nikako zlo ne može napraviti, osim ako ne dođe na ljudsku ili životinjsku stanicu putem poznatih receptora, veže se i kao takav uđe u stanicu i krene sa svojim, ja bih rekao, jednim posebnim pristupom za koji mi odnedavna znamo da unutar jednog virusa imate 3 neovisna procesa. I taj radi objavljen u Cellu, jednom od najznačajnijih časopisa. Ako znamo, na primjer, da iz ranijeg vremenskog perioda imamo citomegalovirus koji vam spriječava sintezu određenih proteina koji će vas upozoriti vašu stanicu da je napadnut od virusa. Ako znamo da virus gripe ili influence spriječava formiranje konačne glasničke RNK koja će dati protein. Ili ako znamo u konačnici da poliovirus isto tako zaustavlja sinteze određenih proteina koji se trebaju boriti protiv virusa, nevjerojatno. Ovaj virus objedinjuje sva 3 mehanizma u jednom. I to nikada do sada nismo imali. I moram vam priznati da terapeutski gledajući nije jednostavno pronaći lijek koji će u jednog virusa djelovati na 3 istodobna mehanizma. I to su vrlo snažni učinci. A istodobno, taj virus ima jedan posebni mehanizam da iako zakoči sintezu ljudskih proteina koji su ključni za prepoznavanje virusa i njegov napad, da ga napadnu, poput, na primjer, interferona, istodobno on ne zakoči sintezu svojih vlastitih proteina koji su mu važni za replikaciju. I to je jedna posebnost koju znamo svega nekoliko mjeseci. Ako gledamo dalje, ovo su virusi koji su zapravo vezani za životinje. I sve ove teorije koje su išle ranije, naravno uvijek se postavlja pitanje koji je to trenutak kad je on krenio prema ljudima, koliko dugo će kao takav trajati. Zapravo,
onda mi vidimo da ovaj virus u principu ne bi trebao biti, ili ima jedan od najvećih genoma općenito koji se vidi kod virusa, i on ne bi trebao biti sklon velikom broju mutacija, kao na primjer virus influence, gripe ili slično. Onda nam se dogodi u jednom kratkom vremenskom periodu određen broj mutacija o kojoj mi sad razgovaramo. Ali od danas ili od juče imamo i dobre vijesti po tom pitanju. Da čujemo. Pa gledajte, mi znamo za ove mutacije koje spominjemo, koje mogu biti vezane i mi ih zovemo kao tipična britanska mutacija, one su dosta dobro opisane, ili one mutacije koje su došle iz Danske, ili one mutacije koje su vezane za Južnoafričku republiku i slično. Ali jučerašnji rezultati vrlo jasno kažu da vam je otprilike svega negdje u 0,7% slučajeva mogućnost da možete dobiti ponovo infekciju od tog soja. Vrlo važan drugi mehanizam koji kaže da on nije 70 puta ili 70%, sad je pitanje kako ljudi koriste, više infekciozni od postojećih virusa, to je negdje oko 35%. Ali ako vi pogledate da je već populacija razvila određeni imunitet, njegova je mogućnost širenja bitno smanjena. I najvažniji podatak, nemamo niti jedan dokaz, da ovaj mutirani virus, bez obzira radilo se o točkastim mutacijama, tom spike proteinu koji mu daje veći afinitet za vezanje ili gubitka dvije aminokiseline, da će dovesti do teže kliničke slike. Nemamo niti jedan dokaz. I to su zapravo tri fenomenalne stvari, a rezultate sam dobio upravo pred dolazak u vašu emisiju. Rezultate od juče objavljene. Odlično. Onda imamo dakle friške vijesti, ako će se koje što novog još saznati, sudeći po ovoj logici. Naravno, i uvijek morate pokazati određeni oprez. Hrvatska jako dobro stoji. I tu priliku ne smijemo propustiti. Profesor Primorac, ajmo sad ovaj ostaviti to za posebno pitanje. Što to znači da Hrvatska dobro stoji? Ili drugim riječima, u nekakvoj kronologiji, kako se Hrvatska suočavala sa tim virusom? Mi smo skloni tom našem mazohizmu i samobičevanju u Hrvatskoj, nama niš ne valja. Iako je što što tako dobro da kad bi, recimo, ljudi ovoga znali, ne znam, u Omahi napali bi nas i potjerali, oni ostali ovdje živjeti. Hoću kazati, da se sad ne šalim, nismo mi toliko loši u svemu tome kad se pogledaju ti parametri. Ili? Da, ja bi želio da u Hrvatskoj više ljudi znaju reći jednu riječ hvala ili priznati kad se dogode dobre stvari. U konačnici to je naša snaga, ne slabost, se slažete. Ja sam nekoliko puta rekao... Ili da zaplješću ovoga izrazitima uspjehu, da volimo one koji su uspješni, ali mi to... Doći će ta vremena. Znate, radost je kad počnete davati, doći će ta vremena u Hrvatsku. I u nekoliko navrata sam premijeru Plenkoviću rekao da i vjerojatno je premijer koji je živio u doba najkompleksnije situacije među svim premijerima. Nemojte se samo ovog... Niko ne može zaboraviti isto. Imate dva događaje, imate veliki potres, imate pandemiju. Dva potresa. I u konačnici vi morate donositi razborite odluke, a dio ste jedne velike priče Evropske unije gdje ne smijete previše donositi odluke koje izdvajaju Hrvatsku od drugih članica. Ja gotovo uvijek imam problem s time, ali tako je kako je. Međutim, ono što je iznimno važno, hrvatska vlada se dobro postavila u tim trenucima i stožer je napravio jako dobre poteze. Naravno, oni uvijek nisu do kraja bili idealni, nama je nedostalo znanja i znanstveni savjet je radio najbolje što je moguće i kad je bilo diskrepanci između znanstvenika, one sigurno nisu bile maligne, one su bile sa ciljem da se postigne što bolji učinak i što bolji rezultati. I Hrvatska ima jedan od najfleksibilnijih zatvorenih sustava, lockdown sistema, i Hrvatska već sada razmišlja tijekom naredna dva tjedna, ako se situacija ostane kao što je, broj ljudi na respiratorima pada. To sam opet htio vam upasno reći. Sada su zapravo brojke, znate što, svaki čovjek je važan, ali i ne smije se kazati da su brojke dobre, ali su bolje. Evo recimo ono što je to bilo prije dva tjedna i to je itekako znatno bolje. I tendenca je ta koja ohrabruje. Da. Inače, moj stil od početkove pandemije je bio bavi se znanošću i vrlo malo ulaziti u subjektivni moj osjećaj, pogotovo kreiranje određenih brojeva. I dozirani optimizam utemeljen na znanstvenim podacima, to vam je bio moj način ophođenja prema javnosti, koja je inako uplašena i kojoj ne trebaju dodatni strahovi. I Bogu hvala događa se situacija u Hrvatskoj gdje ti brojevi rapidno padaju.
gdje imate rasterećen zdravstveni sustav, iako naravno imate i dalje jednu situaciju gdje se ti brojevi mogu, ako budemo preotvoreni, mogu porasti, ali iznimno važni su podaci koji sam upravo rekao vezani za ovaj britanski soj i neke druge. Dakle, nema razloga za strah. I ono što mene čini veselim, što dolaze i toplija vremena. Mi smo objavili radove na temu što znači povećana doza ultravioletnog zračenja i druge kolege su o tome pisali. Što znači povećana vlažnost? Jako dobro i puno smo govorili o našem vlastitom imunosnom sustavu, ovoj prirodnoj barijeri gdje imate sluznicu nosa, stanice sa trepetljikama koje mi često zaboravimo. Nemojte zaboraviti da vi i ja dnevno udahnemo između 500 000 i 1,5 miliona različitih mikroorganizama. I opet vrlo rijetko bivamo bolesni. Dakle, naš imunosni sustav je iznimno jak i treba mu dati ruku, treba mu pomoć. O tome smo puno pričali. Održavanje te vlažnosti, uzimanje vitamina D koji je postao sada već paradigma. Mi jako dobro znamo da on je briljantan imunomodulator. Spomenuli ste cink. Biti na otvorenom prostoru koliko god to moguće. Tjelovježba koju smo zaboravili. Vrlo, vrlo, vrlo malo o tome govorimo u zadnje vrijeme. Dakle, naš organizam ima puno snage i u konačnici, kad vidite ove podatke koje su preplavile znanstvene časopise, koje govore o tome koliko protutijela traju, zapravo, ja ću vam reći, zaočekivati da traju koliko su trajala kod virusa SARS-a, starijeg brata od ovoga. A mnogi znanstvenici koji su unutar imunologije kažu sljedeće, i ako budu trajala relativno kratko, 8 mjeseci ili godinu dana, idemo ne zaboraviti ono što je temelj imunologije, to je takozvani stanični imunitet, koji pomaže u stvaranju memorijskih stanica, koji će uvijek prepoznati taj virus i zapravo onemogućiti mu infekciju. To najbolje znamo opet iz 2003. godine, jer literatura kaže da zapravo stanični imunitet je bio ključan da osobe ne dobiju ponovo SARS. Profesore, kad komparirate, a vi stalno putujete, doći ćemo sad iz Amerike, ćemo otići do Izraela, onda surađujete najzdravnije sa sveučilištem jednim u Njemačkoj, to ćemo također spomenuti. Da, to je predivna priča u Njemačkoj. Ali ostavim, kažem, ja stalno anticipiram, ali ostavimo to zasebno. No, hoću kazati zašto to nabrajam. Imate zapravo ono, svijet na dlanu u smislu iskustava kako je to drugdje. Kako je to drugdje u komparaciji sa Hrvatskom? To jest, obratno, je li Hrvatska zapravo koristit će ta iskustva, izabrala dobar model ili je mogla bolji? Što vi mislite? Pa reću vam da Hrvatska ima jako puno originalnih ideja i nema nikakvog razloga da Hrvati hodaju svijetom pognute kralježnice ili savijeni. Nemojte zaboraviti da prvi model koji je opisan u literaturi oko povratka nogometaša na terene, napravljen u Republici Hrvatskoj. Mi smo objavili Journal Global Health, model kojeg ima UEFA, FIFA, prije bilo koga drugoga. Njemačka je krenila sa prvim utakmicama, ali prvi objavljeni model koji je napravljen je zapravo napravljen u Republici Hrvatskoj. Da, evo naši reprezentativci, naš ponos i naša ekipa iz specijalne bolnice Svete Katarine, koja je službena bolnica Hrvatskog nogometnog saveza. Ali pazite, Hrvati su pokazali da mogu prvi na svijetu model koji je objavljen, Journal Global Health. Dakle, nema razloga da ne koristimo naš mozak, idemo svojim vlastitim putem. I vrlo teško u ovom trenutku ja mogu reći da neka država postupila odgovornije, bolje ili učinkovitije. Više manje modeli su slični, pitanje poluotvorenog ili zatvorenog sustava je pitanje odgovornosti svake države. U Hrvatskoj nikad nisam čuo da postoji osoba koja je rekla da mi možemo žrtvovati živote naših očeva, baka, koji su zapravo razlogom zbog čega smo mi ovdje. Dakle, svaki mudri, znanstvenik, oprezni liječnik mora voditi računa o vulnerabilnim populacijama. Ali isto tako moramo voditi računa da naša država ne klekne pod ogromnim teretom neučinkovitog gospodarstva koje pitanje koliko može izdržati u jednoj maloj državi, a vidimo danas u svijetu što se događa globalno. I hrvatska vlada, znanstveni savjet, stožer, cijelo vrijeme balansira između tih mogućnosti zaštićujući prvo zdravlje i živote svojih građana, ali s druge strane osigurati iz gospodarstva. I to vam je formula koju nastoje koristi brojne druge države. Naravno, ne možemo uvijek razumjeti zbog čega vam se događaju određene promjene kao veliki porast broja inficiranih poput Portugala ili što se događalo u Britaniji.
Ali opet ponavljam, molio bih sve i stalno govorim kolegama znanstvenicima da subjektivne osjećaje jednostavno malo zatome kako ne bi došlo do velike diskrepance između brojeva koji obećavaju i onoga što se stvarno događa nakon nekoliko mjeseci. U konačni, to je vezano sa mudrošću. I bolje mali broj medijskih nastupa. Jer s druge strane, se onda stiče dojam da se tu radi i pokuša neke osobne promocije. Što meni, ja vas ne znam. Imate jednu staru poslovicu koja kaže... Znam da ljudi vole biti pohvaljiva. Da smo mi pohvaljiva bića i vole biti pod ovim reflektorima, ali... Znate, sve su smera. Da, da. Ali jedna stara poslovica kaže, ako govoriš, tvoje riječi neka budu vrijednije od tvoje šutnje. I ja bih s time završio oko toga. Što je to post-COVID sindrom? Post-COVID sindrom je sindrom na kojeg se navikavamo sve više i više. Razlozi su jednostavni. Veliki broj ljudi je zapravo izašao iz akutne faze i događaju se oni simptomi koji su nama bili relativno nepoznati. Iako kad uđete dublje u literaturu, vi ćete pogledati da kod određenih virusnih infekcija oni su postojali i ranije. Poput, na primjer, kroničnog umora, gubitka memorije. Kod post-COVID-19 sindroma imate cijelu paletu koja zapravo varira o zahvaćenosti organskog sustava, gdje vi možete imati nesanicu, gdje možete imati jedan kronični umor, trajan, ja bih rekao, po 2-3 mjeseca gubitak mirisa ili okusa. I tu imate razne kombinacije i mi već sada znamo što se događa sa tim neuronima i potpornim stanicama u nosu, gdje se prekine opskrba krvi tih neurona, a znamo i njegov put kako on prolazi kroz jednu vrlo rešetkastu kost i ulazi direktno u mozak i znamo da taj virus može putem neurona doći, ali isto tako kroz određeni kontakt jedne krvno-moždane barijere i zapravo dovesti do niza problema. Odnedavno znamo da je zapravo u temelju svega promjene na endotelnim stanicama krvnih žila koje su zapravo imaju nekoliko uloga. Oni imaju ulogu, one sprečavaju agregaciju trombocita i zaustavljaju trombove da se formiraju kao takvi. Dakle, iznimno, iznimno važni. Oni isto tako participiraju u funkcioniranju te krvne žile i oni su barijera. I ako se dogodi, kao što kaže Journal of American Medical Association ili Nature ili Science ovih dana, da se počnu formirati određene upalne strukture koje gotovo uvijek krenu sa stanicama koje mi zovemo neutrofili i počnu se stvarati određene mreže, one zapravo dovode do formiranja ili agregacije trombocita. To imamo u radu objavljenih prije 7 do 10 dana, gdje nakon obdukcije tromba pronađene su te takozvane mrežaste strukture. Dakle, to je jedna informacija iznimno značajna. I ako vi pogledate tu reakciju imunosnu koja krene na mjestu događaja od makrofaga, antigen predočnih stanica, jednog cijelog tog kompleksa, citokina, kemokina, nama je ideja samo jedna, zaustaviti tu citokinsku oluju i to je koncept naše obrane i što mi koristimo kao liječnici u terapiji između svih ostalih stvari. I ako se vama dogodi, bilo koji problem sa sustavom koji je neurogen, imate te simptome. Ako vam se dogodi veliko oštećenje alveola, onih mjesta gdje vi zapravo imate razmjenu kisika, ugljičnog dioksida putem krvi, alveole su iznimno važni mali sustavi unutar pluća. Ako one počnu pucati, događa se difuzne promjene, možete doći do fibroze. Umjesto jednog vrlo kvalitetnog tkiva imate ožiljkasto tkivo, možete imati bolove u prsima. Ali izvrsna vijest je što mi već imamo ljude u Republici Hrvatskoj koji su oformili centre post-COVID-19 u kliničkim bolnicama, ako hoćete. I mi smo jedan takav centar napravili u specijalnoj bolnici Sveta Katarina, gdje ljudi mogu doći i napraviti sistematski pregled, mogu pogledati vrijednosti u krvi. Mi već sada znamo da određeni indikatori koji su povezani sa padom broja trombocida, porastom takozvanih D-dimera ili produljenim protrombinskim vrijemom, može nam biti jedan od znakova da smo u problemu. Znači, već sada znamo sve te mehanizme i Bogu hvala, već vidim da je Hrvatska ozbiljno pristupila svim ovim problemima post-COVID-19 i vjerujem na naše liječnike da će zbrinjavati ljude kvalitetno. Meni je drago da ovaj put evo, govorite i znanstvenim vokabularom, jer kad govorimo recimo o cijepljenju, onda je neophodno tako govoriti, jer je ovog para znanstvenog brbljanja i previše. Vi ste jednom spomenuli
nešto jednoj, ne polemici, ali spominjući, apelirajući na gospodina Đikića, pa što će biti kad dođe do cijepljenja, što se, evo, dolazi do cijepljenja. Otkud sad odjednom takav zazor? Naime, ja razumijem da postoje antivakseri, ali postoji jedan broj populacije, ljudi u populaciji koji su se naprosto, to sam cijelu emisiju posvetio prošli put, ali moram iskoristiti i vas, jednostavno našli situaciju da nekako strepe od novih cijepiva. Ja to tako objašnjavam. Ili vi drugačije nekako tumačite taj strah od cijepljenja? Ja ću vam reći kroz tri rečenice sa nekim od vodećih ljudi u svijetu na tu temu kad razgovaram. 3-4 su poruke temeljne. Jedna poruka je istina. Komunikacija sa javnošću i ljudima jednostavno objasniti što je cijepivo. Jedno od najčešćih pitanja vam se može dogoditi, na primjer, zbog čega smo mi krenuli u formiranju cijepiva koji koristi Moderna i Pfizer i BioNTech, koji su zasnove na ono što mi jako dobro poznajemo, jer ja sam već 30 godina u molekularnoj, a to je formiranje te glasničke ribonukleinske kiseline koja će kad uđe u stanicu formirati taj spike protein koji će dovesti do imunosne reakcije. Naprimjer, zašto nismo uzeli koncept koji koristimo godinama, a to je da imamo umrtvljen virus? To rade Rusi. To rade Kinezi. Rusi koriste sličan ovaj koncept, ali koriste adenovirus 26. Aha. Znači, to su sad nekoliko. I kad vi razgovarate sa ljudima... Ali znači što, oni... ja, vi razgovaram samo, možda nas gledate ili ne prate. Objasnite u čemu je što se. Pa gledajte, vi imate u ovom trenutku 4 različite strategije kako ići prema razvoju cijepiva i ova koja je zaživila najbolje, vrlo jednostavno vam kaže da vi taj splet nukleinskih kiselina koji će inače kod virusa dovesti do formiranja spike proteina koji je ključan za ulazak u stanicu koristeći AC receptore, idemo ih formirati sami sintetskim putem, obložiti ih u jednu ovojnicu koja može biti nanoovojnica ili lipidna, tu je glavna razlika između Moderne i Pfizera, ubaciti u stanicu. Kad dođe u stanicu, ona će u citoplazmi se osloboditi, vezati za ribosom i proizvesti taj S-protein koji će imati učinak na naš imunosni sustav i krenuti sa proizvodnjom protutijela. Najjednostavnije. Rusi kažu, ali neki drugi, da, ako koristimo adenovirus, dobro, koji je vezan za čimpanzu, tipičan, postićemo isti taj učinak kao što vi koristite kad koristite nanočestice ili lipidne čestice o kojima puno ne znamo. Kinezi kažu, mi ćemo koristiti kombinaciju nekoliko metodologija, ali ćemo koristiti ovu koju koristimo zadnjih 40-50 godina. Umrtvit ćemo virus kemikalijama ili temperaturom i koristit ćemo ga na način da mi zapravo podignemo naš imunosni sustav, jer taj umrtvljeni virus ima S-protein prisutan, ali kao umrtvljen virus on neće imati učinak u izazivanju infekcije. Bila je još jedna teorija koja je rekla idemo mi proizvesti čisti S-protein i njega ćemo koristiti u cijepljenju. Tu se pokazalo da S-protein koji je proizveden koristeći ribonukleinsku kiselinu daleko daje snažni imunosni odgovor nego što to daje protein kada ga ubacite kao tako. I kad kažem istinu, ovo su pitanja koje mi sad razgovaramo, ovo su pitanja koje ja razgovaram gotovo na tjednoj bazi sa vodećim ljudima, bilo oni iz Izraela, bilo oni iz Amerike, bilo oni iz Kine, bili iz Singapura. Upravo ova pitanja. Zašto nismo koristili ovu tehnologiju? Zašto koristimo? I to moraju ljudi znati. Kao što, na primjer, moraju znati podatak. Prije par dana smo čitali u jednom mediju razgovor sa ključnom osobom Izraelom, mojim prijateljem, koji je objašnjavao što se zapravo događa i kakav je učinak cijepljenja na izraelsku populaciju. I on mi u razgovoru rekao ono što i Amerikanci sad kažu. 25 do 30% ljudi nakon drugog cijepiva Pfizera imaju određene reakcije koje mogu trajati do 2 dana. I povišena temperatura, znojenje, nesanica. Moj prijatelj juče desilo, ali nije reagirao. Pa... I treći dan se sve stabilizira i vraća se. Ali moramo ljudima komunicirati i ljudi moraju znati. Jer u ovim trenucima vam se postavlja pitanje koja vam je alternativa. I kad vi jasno komunicirate sa građanima, onda će vam svako shvatiti da je pitanje odgovornosti prema drugima iznimno značajna i važna. Ja ne želim biti osoba koja će donijeti probleme moje majci, prijateljima koji su stariji koji ja vole. To je pitanje odgovornosti. U konačnici ja ne znam niti jednu osobu koja može reći da neće biti odgovorna prema onima koje vole. Recite mi, vi ćete se cijepiti? Ja sam, imam povišena protutijela. Nije ni čudo da sam eksponiran toliko bio od početka, od prvog dana. Tako da meni moja protutijela jamče potpuno isti učinak koji
zapravo dobije osoba koja se cijepi. I to je nekako sada stav liječnika i kolega moje struke da dok su prisutna ta protutijela, kasnije ćemo utvrditi stanični imunitet da nema potrebe za cijepljenje. Mi zapravo sačuvat ćemo cijepivo za one koje su potrebne, pogotovo u situacijama gdje je apsolutna kriza i vrlo loše iskomuniciran dotok cijepiva u Europsku uniju, što me prilično, moram reći, i razočaralo. Očekivao sam veću snagu Europske unije i odlučnije reakcije prema proizvođačima cijepiva. Idemo i sa trećom temom. Vi ste prijatelj sa Perezom, Netanjahuom, osnivač ste Hrvatsko-izraelskog poslovnog kluba, pa ne bi bilo zgorega pitati vas, recite mi, zašto ta poslovna suradnja nije intenzivnija? A čovjek bi mogao onako iz rukava istrsti gdje sve bi mogli koristiti izraelsko iskustvo, njihovu pamet, sposobnost njihove industrije itd. itd. Ono na početku što moram reći da je Izrael zbog svih ovih aktivnosti koje radimo zadnje 20 godina Hrvatsku pozicionira kao jednu državu koja mu je najbliža i prema kojem osjeća iskreno prijateljstvo. Jedan put prije puno godina moj životni mentor Šimon Perez, nobelovac i izraelski predsjednik, nažalost nije više s nama, mi je rekao: Dragane, ti nemaš pravo na male snove. I on je objavio knjigu koju mi prevodimo u Hrvatskoj, No Room for Small Dreams. Dakle, Izrael uvijek sanja veliko. Bilo to u inovaciji, bilo to u iskoracima koji su vezani. Pa mi se zapravo svi uspješni ljudi, pa tako i države. Tako i države. I brojni projekti su pokrenuti sa Izraelom. Upravo s njime, tijekom mog mandata, mi smo pokrenuli zajednički fond između Izraela i Hrvatske, gdje su mogli aplicirati samo hrvatsko-izraelski znanstvenici, a sve što bi se dogodilo kao znanje, know-how ili patent, bilo bi dijeljeno između država. Pogledajte Netanjahua, izraelskog premijera. S koliko ljubavi govori o Hrvatskoj, a bio je na jednoj od ključnih utakmica svjetskog nogometnog prvenstva sa dječakom koje je bilo presađeno srce od hrvatskog pacijenta. Dakle, kad mi govorimo o tim Izraelom, pogledajte odnos izraelskog veleposlanika mora u Hrvatskoj, koji je prijatelj Hrvatske, koji čini sve da se dogode iskoraci gospodarstveni, ekonomski i slično. I naravno, Hrvatsko-izraelski poslovni klub, gdje sam ja počasni predsjednik, gdje je trenutni predsjednik docent Misoni, jedna sjajna ekipa ljudi koja čini jako puno na razvoju gospodarstva. Ali ako me u konačnici pitate, ja mislim da nema otvorenog pitanja između Hrvatske i Izraela koje bi ja sada u ovom trenutku rekao da može predstaviti problem jednoj ili drugoj državi. Da palače smatram bratskim državama i mi imamo samo jedan hendikep. A taj hendikep što nismo razvili poslovne odnose kao što su razvijeni na osnovu... A zašto? Pa ja mislim da se Hrvatska otvara svijetu i mislim da Hrvatska ulazi u jedan period gdje će morat shvatiti da jedna investicija koja dolazi iz inozemstva Hrvatskoj nije glavobolja, nego je Hrvatskoj, ja bih rekao, rješenje brojnih pitanja, uključujući i pozicioniranje Hrvatske u svijetu. Pa to je ključan problem Sjedinjenih Američkih Država. Sam nedavno razgovarao s američkim veleposlanikom Kohorstom. Rekao, vi morate napraviti uvjete koje će privući američki kapital. Vi morate kretati se po Americi, ljude lobirati, moliti, kao što rade Slovaci, kao što rade neke druge države. Imamo sva vrata otvorena. I do vrha Izraela, do vrha Amerike. I dobro je što je ova administracija, hrvatska vlada, prepoznala to. I dobro je što je shvatila ko su joj strateški partneri. U tome to me čini jako sretnim, jer Amerika i Izrael nikad Hrvatsku nisu izdale kad je Hrvatskoj to bilo najpotrebnije, počevši od Domovinskog rata pa dalje. Spominjali ste Pereza. Vi ste s njim pokrenuli jedan znanstveni fond. Kako je situacija oko tih projekata na relaciji Izrael-Hrvatska? Sa nekoliko projekata... Znanosti, da, nekoliko projekata sa mojim odlaskom iz ministarstva se ugasilo, nažalost, i to je jedan od tih projekata, kao što se ugasilo i zapošljavanje znanstvenih novaka, najboljih, mladih koji su diplomirali. Mi smo ih tijekom mog mandata zaposlili 2500, a 1300 njih je doktoriralo. Zaustavljen je i projekt dolaska najizvrsnijih ljudi iz inozemstva. To je bio ovaj naš projekt From the Brain Drain to the Brain Gain. Zaustavljena je obavezna srednja škola do prve kvalifikacije. Ja sam Hrvatsku sanjao kao Hrvatsku državu znanja, gdje jednostavno u takvoj državi vi ne možete manipulirati s ljudima. A gdje je danas to društvo znanja? Idemo reći da je dobra vijest da je državni tajnik iz mog mandata, sadašnji ministar Fuchs, zapravo čovjek koji vodi ministarstvo, koji to sve zna.
i koji već vraća u jednom segmentu projekte koji su bili 10 godina zapostavljeni. Ali ja ću vam reći gdje je. Kad je Newsweek 2010. godine objavio da je Hrvatska rangirana među 30 država prema obrazovanju najboljih u svijetu, gdje smo došli do toga da je nakon uvođenja državne mature, uvođenja 2 strana jezika osnovne škole, gdje smo informatizirali 1300 škola, izgradili oko 350.000 kvadratnih metara prostora na hrvatskim sveučilištima, pokazali da Hrvatska može. I ja duboko vjerujem da to vrijeme dolazi i da Hrvatska može opstati, biti konkurentna jedino kao država znanja. Gospodin Primorac, hvala vam lijepo što ste bili gost večeras ovdje. Evo, imali smo razne teme, dakle, prošetali smo se od SAD-a preko Izraela. Njemačku smo zaboravili, ali to ostaje... Moram reći jednu rečenicu oko Njemačke. Dakle, tu smo pokazali snagu Hrvatske države. Dakle, u suradnju sa Medicinskim fakultetom Sveučilišta u Splitu i kolegama iz RegioMed iz Bavarske, uz pomoć njihovih ministara, naših ministara, uz pomoć rektora Sveučilišta u Splitu, dekana, mi imamo studijski program koji je jedinstven. Imamo zajednički medicinski fakultet gdje najbolji studenti Bavarske, učenici, srednjoškolci, kad diplomiraju, 3 godine provode u Splitu, a 3 godine provode u Bavarskoj i dobijaju hrvatsku diplomu. I to je ta Hrvatska koju ja sanjam, hrvatska izvrsnost. Evo, to može biti nekakav model. Hvala vam lijepo još jednom, dakle, što ste evo pripomogli u ne samo koncipiranju, nego i u ovim vezama sa SAD-om da Arija dobijemo posredstvom Skype-a. Hvala vam puno na vašem vremenu. Dragi gledatelji, hvala što ste bili sa nama i do sljedeće srijede. Lijep pozdrav.